Posna keks torta sa voćem sastojci podloga. 500 g četvrtastog posnog keksa oko 2 dl soka od pomoranče za namakanje keksa fil. 3 kesice pudinga od vanile 1 l soka od pomoranče 250 g margarina 250 g šećera u prahu 2 – 3 banane 3 – 4 kivija glazura. 150 g čokolade, 3 kašike ulja priprema i izmešati 3 kesice pudinga od vanile u glatku smesu sa malo soka od pomoranča oduzetog od 1 l. Ostatak soka staviti da provri i zakuvati puding. Skuvan puding prekriti folijom da se ne stvara korica i ostaviti da se skroz ohladi. Umutiti margarin sa šećerom u prahu i onda uz mučenje mikserom dodavati kašiku po kašiku ohlađenog pudinga. Ređati keks namočen u sok, polovinu fila, banane narezane na tanke kolutiće, keks, ostatak fila, kivi narezan na kolutiće i keks namočen u sok od ozgo. Preliti glazurom od čokolade koju ćete pripremiti tako što ćete na laganoj vatri otopiti nalomkanu čokoladu pomešanu sa uljem. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.